Pogledaj što je maca ulovila miša. Pogledajte. Više se igra. Macana. Vidi. Sad ćemo malo prozor da otvorimo. Čekaj. Vidi. Nećemo otvrti. Vidi ga šta je. Ulovila miša, vidi. Vidi. A u ladu se igra, znaš. U ladu se igra. Pogledajte. Pogledaj. Pobježe. Pobježe. Gledaj mace. Op. A u ladu je, znaš, tamo je, valjda je tamo lijepo. Macana. Gdje što je ulovila miša? Gledaj. Mišić, gdje ti je? Daj ga. Ćeš, maco. Pobježe maca ode. Vidiš, ovdje se igrala ona u ladu ovdje. S mišićem. Ko to nema je. Prelep, sućan dan. Na ovom lepom mjestu.